noćas ću biti ono što ću piti. Dobar čovjek, kao staro vino. Držat ću se gospodski, fino. Ili ću biti kao rakija loša i na svom trošnom putu, kod drhtavi klošar, pružit ću vam ruku. Iskesit ću zube na svaku sitnicu od pijanstva koje tako godi i rugat ću se svome iskrivljenom licu. Noćas ću biti na slobodi. Nije bitno tko sam. Znam da ružna spoznaja me vreba. Bit ću i ono što nisam, ako treba. A kad poslije noći i pijanstva moje duše nemirise sruše, kad dočekam nemilosva nuće, ja ću, budeći se, leći dok srce tuče. I u žunji dana svjetlošću obliven, bit ću pjesnik iznova prikriven.